Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljam i dobrodošli u još jednu emisiju Život i zdravlje. Tema današnje emisije je mediji i obitelj. Sveti Otac je za ovu važnu temu rekao mediji i obitelj, rizik i bogatstvo. Već od najranijeg djetinjstva živimo okruženi različitim medijima. U moderno vrijeme pokazalo se da mediji mogu biti višestruko korisni upravo zbog svoje posredničke uloge. Danas je svima dostupno toliko informacija i znanja putem interneta ili nekog drugog sredstva priopćavanja, kao što su na primjer novine, časopisi, revije. No, shvatilo se da mediji imaju moć. Naziva ih se i sedmom silom. Oni mogu postati oružje promidžbe, zavaravanja, uvjeravanja. Kako masa ljudi koristi medije, oni postaju mas mediji. Potrebno je naglasiti, nije važno što gledamo, slušamo, čitamo. Mnogo je važnije kako to radimo. A najvažnije je tko to čini. O pozitivnom i negativnom utjecaju medija na obitelj razgovarat ćemo sa uvaženim gostinama, profesorom doktorom Danijelom Labašom, predsjednikom Društva za komunikacijsku i medijsku kulturu, profesorom na Odjelu za komunikologiju na Hrvatskim studijima Sveučilištu u Zagrebu. Dobrodošli. Hvala. I magistrom komunikologije Leali Osmančević, koja je asistentica na Odjelu za komunikologiju Hrvatskog katoličkog sveučilišta i članica Upravnog odbora Društva za medijsku kulturu. Dobrodošli. Hvala. Evo, mediji su vrlo značajan dio našeg svakodnevnog života i zapravo možemo reći da oni su sukreatori našeg života, jer masa ljudi veliko vrijeme i puno vremena potroši na medije. Pa vas pitam sada, evo profesora Labaša, koja je važnost medija zapravo i kakva je važnost medija u svakodnevnom životu? Pa evo, možemo započeti naš razgovor možda s jednom dosjetkom ili s jednom jako lijepom rečenicom njemačkog sociologa Niklasa Lumana, koji je rekao: sve što znam o svijetu znam zahvaljujući medijima. Dakle, ovo sve što ste vi u uvodu u ovu našu emisiju rekli, i pozitivno i negativno, dakle sve ono s čime se suočavamo danas u svojem, u obitelji, u društvu, zapravo na mediji na neki način ove posreduju. Mediji za nas zapravo danas biraju određene teme, mi prema medijima prilagođavamo svoj obiteljski pa i profesionalni život, nastojimo nekako baš iz medija saznati ono što nas zanima. Medijima povjeravamo funkciju ili ulogu onih koji tragaju za istinom u nekim slučajevima, događajima, recimo i o nekim ljudima. Vjerujemo medijima jako puno, oslanjamo se na ono što je u medijima i to je ta jedna velika, rekao bih, prednost medija da nas mogu informirati. Vi ste spomenuli osim informacije da mediji šire i znanje i to je doista i tako. Dakle, mediji su nam u neku ruku i prozor otvoren u život preko kojih onda možemo saznavati mnoge stvari koje bez medija ne bismo znali. A s druge strane, ne treba zanemariti, dakle, niti ovu, i tu govorimo dakle potpuno pozitivno, ne treba zanemariti niti ovu jednu vrlo važnu ulogu koju ste isto tako već pomalo istaknuli, to je ova odgojna ili obrazovna, jer mediji formiraju i naše stavove. Dakle, oni više nisu tu samo da bi prenosili nekakve informacije, nego preko različitih komentara, u različitim oblicima, pa i televizijske serije, recimo, pa i ova vaša emisija, ona formira, dakle, ona stvara određene stavove kod naše publike, kod naših gledatelja. A meni posebno draga treća uloga medija, ona razonodna. Dakle, mediji nam koriste da bi nas i zabavili. E sad, i u tom dijelu zabave oni nam govore i progovaraju određenim vrednotama. Ako gledamo, recimo, televizijske serije, popularne sapunice, one nam nude određenu sliku svijeta, nude nam određenu sliku obitelji, naših međuljudskih odnosa. One, dakle, mogu promicati sve te lijepe sadržaje i govoriti nam plemenito i dobro, međutim, eto, mogu govoriti o nekim drugim sadržajima na koje moramo onda javnost, sebe svakodnevno i svoju obitelj, sve koje žive s nama, upozoravati. Profesorica Osmančević, kako javnost gleda na medije? Kako obitelj gleda na medije? Evo, stavove malo.
Pa mediji već je jedan dio rekao nešto, profesor, ali malo proživio. Da, mediji su nešto što je zaista ušlo u sve segmente života, pa su tako ušli u naše domove. I preko medija oni mogu ispojiti obitelj, a mogu i pod navodnicima u nekim situacijama i razdvojiti, baš zbog tih različitih sadržaja koje nam zapravo pružaju. Javnost općenito na ovaj ili onaj način gleda kritički na medije. Samo moramo uvijek nekako biti svjesni da i različite skupine javnosti drugčije definiraju tu kritičnost prema medijima. Kritičnost ne bi uključivala samo biti negativan prema medijima i samo isticati što nije dobro, mediji nameću stavove, stereotipe i tako dalje, nego biti kritičan bi onda značilo zaista znati analizirati svaki pojedini medijski sadržaj i znati raspoznati što je u njemu pozitivno i negativno. I onda izvući najbitnije i najviše za sebe ili za skupinu, ovisno o kome se radi. Dakle, ako koristimo medije u nekakvim odgojnim ili obrazovnim institucijama, zapravo izvući iz njih najviše za naše učenike, studente ili tako dalje. Isto je stvar s obitelji. Dakle, koristiti medije za svakodnevni život, a ne da mediji nekako upravljaju nama ili da nas formiraju ili bilo što tako. Mediji su biti naše sredstvo, a ne mi njihovo. Mediji zapravo, možemo reći da pogotovo televizija postaje pod navodnicima dadilja za djecu. Roditelji u nedostatku vremena koje provode sa svojom djecom uključuju programe na televiziji i djeca često puta možda i suviše gledaju. Imate li kakve rezultate? Koliko se prosječno gleda, koliko bi trebalo gledati, odnosno ne gledati i što preporučiti roditeljima? Pa gledajte, roditelji najbolje znaju što je dobro za njihovo dijete, međutim uvijek im i mi možemo pomoći zahvaljujući istraživanjima i mislim da ste jako dobro postavili zapravo ovu tezu, jer iz vašeg je pitanja vidljivo, dakle, da trebamo razmišljati malo drugačije nego uobičajeno se govori o utjecaju medija na nas i što to mediji rade nama. Kao da bi mediji bili odgovorni za ono što mi radimo s medijima. To je ključno pitanje. Kako se mi ponašamo prema medijima? I doista je vrlo važno da roditelji budu svjesni svoje važne uloge u medijskom odgoju i medijskom opismenjivanju svoje djece. Naime, Američka pedijatrijska akademija preporuča, i to su istraživanja koja su vrlo ozbiljna i ona su longitudinalna, dakle ne provode se samo jednom pa nikad više, nego se provode ciklički kroz više godina, ne preporučuju da roditeljima, da djeci dopuste gledanje televizije do 2,5 godine. Ističu dva razloga. Jedan od njihovih istraživača, Dimitri Christakis, kaže zapravo da tu postoji, dakle, cijeli niz razloga u kojima moramo voditi računa. Jedan je prvo kognitivni razvoj našega djeteta, a drugi je u te prve 2,5 godine se razvija zapravo i govorni aparat kod djeteta na neki način. I sad u tim svojim istraživanjima američki su pedijatri otkrili da bi bilo dobro da s djecom u to doba puno više razgovaramo. Vi ćete to bolje znati možda od mene i neko u javnosti koji je stručan u tome. Kaže se da se u to životno doba i rast mozga utrostručuje. Dakle, imamo neke konkretne pokazatelje zašto to ne bi bilo dobro. A druga je sad stvar koja je doista neodgojena je. To je taj odnos prema televiziji ili bilo kojem drugom mediju kao prema dadilji. Svi znanstvenici, a ja volim citirati jednog njemačkog pedagoga, Hansa Uwe Rogea, koji jako lijepo kaže, djeca smiju gledati televiziju, ali televizor nikad ne smije biti dadilja. Djeci, nemojte nikad zabranjivati gledati televiziju, ali birajte s njima sadržaje koje ćete gledati. Ako gledate s djecom neke sadržaje, onda odlučite i dogovorite s djecom koliko ćete dugo gledati. Dakle, tu su vrlo konkretni stavovi. Ako, isto tako, Hans Uwe Rogea kaže, ako zateknete svoje dijete da gleda televiziju dok vas nije bilo doma i možda se ne slažete s tim sadržajem koji ste primijetili da je ono gledano, upozorava da dijete zbog toga ne smijemo povrijediti i uvrijediti, da mu ne smijemo reći kakve to gluposti gledaš, trebalo biti neugodno, to nije za tebe i tako, nego se moramo pitati zašto to naše dijete gleda. Možda mu svi prijatelji u razredu to gledaju, pa onda on zbog socijalizacijskih čimbenika želi to pogledati kako bi mogao sa svojim društvom na igralištu i u školskom hodniku o tome raspravljati. To je jedna stvar. Onda nam Hans Uwe Rogea jako lijepo poručuje i kaže, recite djetetu, nisi ti krivo što to gledaš,
ali ajmo razmišljati je li to najbolje za tebe. I objasnite mu zašto se to vama ne sviđa, što je problematično u tome i što bi on mogao s vama raditi. Dakako da je velika roditeljska odgovornost glede tog medijskog odgoja i u činjenici da danas vrlo često govorimo nemamo vremena za obitelj. I meni se to dogodi. Dakle, da jednostavno ponekad sam zauzet nekakvim drugim profesionalnim obvezama i osjećam i grižnju savjesti zbog toga i sve skupa. Međutim, činjenica je da svojoj djeci moramo ipak omogućiti da ono slobodno vrijeme koje provode s medijima, provode ga jako puno, čak i do 6,5 sati ponekad dnevno, koriste sve različite medije, nekad možda vikendom i nešto duže ili nekada kraće, morali bismo djeci ponuditi kao odgovorni roditelji alternative. Dakle, nije dijete odgovorno samo po sebi, nego i obitelj mora, mora u tome sudjelovati i rekao bih da i mama i tata moraju biti nekako prvaci i moraju biti nekakvi predvodnici medijskog odgoja u obitelji. Dakako da se tu ne treba posebno bojati nekakvih velikih promašaja. Ako otvoreno i iskreno razgovarate sa svojim djecom, ako ih upozoravate na ono što je dobro i što je eventualno neprihvatljivo ili loše za njih u tom trenutku, i onda će djeca kasnije u takvom jednom dijalogu i razgovoru s vama moći i sve više suodlučivati kako postanu veća o sadržajima koje možete zajedno gledati ili pratiti. Da, lijepo ste to rekli, pogotovo za djecu, da do 2,5-3 godine ne bi smjeli uopće gledati televizor. Imaju drugu percepciju uopće. Da, zapravo i zbog gledateljstva djeca imaju svoje viđenje ili točno, percepciju i moramo razmišljati iz njihove glave. On ako vidi u crtanom filmu, da šta ja znam, Tom i mačak, onaj mačak, Tom i Jerry, pa leti kroz prozor i pada i ništa mu iza toga nije. Dijete se može poistovjetiti, može doći do ozbiljnih posljedica. Znači, jako se treba paziti. No dobro, sad da malo idemo i na odrasle. Recite mi, profesorice, da li zapravo mediji na neki način utječu na otuđivanje međusobnih odnosa, posebno unutar obitelji? Jer znamo da je obitelj zapravo ona oaza u kojoj svi crpimo svoje rezervne snage i energiju i inspiraciju za sve što radimo. Dakle, to bi trebala biti obitelj. Međutim, obitelj često puta umorni dolaze s posla, nemaju, to bi se rekli, živaca, jel, pod navodnicima, razgovarati sa svojim tinejdžerima koji znaju, ili predškolskom djecom koja znaju biti često puta, kolokvijalno rečeno, i malo dosadni, pitaju jedno te isto, ali se s njima mora razgovarati. E sada, dolazimo u situaciju da obitelj uključi televizor, svi šute, niko s nikim ne komunicira, tinejdžeri se zatvore u sobu, uključe svoj laptop ili mobitel ili poruke, Facebook i tako dalje. Kako to utječe na brak, na obitelj, na odnose? Pa čak i takve situacije se opet mogu okrenuti nekako na pozitivno, pa i ako ćemo doći umorni navečer kod kuće i upaliti televizor, zašto to ne bismo učinili zajedno? Zašto ne bismo zajedno odabrali film neki za gledanje, snimku koncerta, bilo koji sadržaj, pogotovo danas kada je zaista su kanali brojni i mislim da svatko može naći nešto za sebe. Prije su postojala 3 kanala i znali smo što imamo, a sada je to zaista drugačije. Ista je stvar i sa novim medijima, sa računalima, sa tabletima, koje gotovo svako dijete danas ima i njima je izloženo. Ako dijete jako voli neku igricu, zašto ne odigrat jednu večer tu igru s djetetom? Ne se jednostavno odvajati, nego zašto ne bismo te zajedničke aktivnosti zapravo mogli spojiti? Pa jedan dan nešto pogledati, drugi dan nešto odigrati i tako dalje. Često smo se susretali sa nekakvim argumentom pod navodnicima da roditelji nemaju vremena, da je danas, da su djeca i u školi već preopterećena, da su roditelji jako puno rade. Međutim, za nekakvo medijsko opismenjavanje na razini obitelji ne treba izdvajati dane i sate i samo se tome posvetiti i sve drugo zanemarivati. Dovoljno je doslovno 5 minuta s djetetom provesti, vidjeti koju ona igru igra. Ako ta video igra nije dovoljno dobra ili primjerena za njega, predložiti mu neku drugu, dati mu alternativu, ponuditi zajedno
zajedničko igranje video igara, napraviti malo natjecanje, razgovarati o čemu se radi u video igri. Dakle, to bi bilo medijsko opismenjavanje na razini obitelji. Zaista ne možemo reći da nemamo toliko vremena, mislim to su ipak djeca, ako ćemo govoriti u tim nekim terminima, o zaposlenosti, vremenu i tako dalje. Za to vjerujem da se sigurno ima vremena ili primjerice poslije odgledanog filma pitati djecu što oni misle, što ih je rastužilo u tom filmu, što im je bilo, koje scene možda nisu uopće htjeli gledati jer su se bojali, jer im je bilo neugodno. I zapravo na taj način od djeteta dobiti informaciju kako ono percipira medije. Jer znamo da mediji sami po sebi oblikuju sve nas i na ovaj ili onaj način su svoje vrsne konstrukcije stvarnosti. I sad je samo na nama kako ćemo pristupiti toj stvarnosti i hoćemo li joj vjerovati ili ne. Ili ćemo tražiti iz više izvora kako bi ona trebala izgledati. Mi ćemo se još i vratiti na medijsku pismenost, ali me zanima komunikacija posebno tinejdžera, koja je zaista postala insuficijentna. Oni se sastanu i svako uzme svoj mobitel i gleda u mobitel i šalje poruke, a zajedno su. Dakle, nema više onog razgovora. Zapravo ima, ali je u manjem opsegu koliko se... Evo, da, stvari tako čine. Na to zapravo treba i upozoriti. To je, dakle, neprijeporna činjenica. Sjajno je to jednom formulirao profesor Kanižaj s Fakulteta političkih znanosti kad je rekao da smo upravo u tim trenucima i u obitelji ili tinjeđeri međusobno zajedno, a bez zajedništva. Da. Dakle, to je to. Na to jednako tako jako dobro upozorava Sherry Turkle, američka znanstvenica spoznatog mita u Bostonu, koja je napisala isto tako knjigu Sami zajedno i gdje se zapravo pita jesu li nas ova suvremena komunikacijska sredstva dovela do trenutaka otuđenja. Ono što razvijamo, nažalost, kod kuće u obitelji i među tinjeđerima, to je kultura sobe, spavaće sobe. Jer smo sve medije prenijeli u svoju spavaću sobu i onda tako živimo. Djeca vrlo često, i to će vam reći gotovo svaki roditelj ili mnogi roditelji koji su svoje djeci kupili pametne telefone poput mene i drugih, da djeca zapravo vrlo često ponekad žure kući da bi se mogla na računalu igrati s prijateljima. Jer je prijatelj kod sebe doma na računalu i onda se oni udruže i igraju zajedno. Ili kad su doma, imaju svoju posebnu WhatsApp grupu ili imaju grupicu na Instagramu, svoje prijatelje ili na Facebooku ili negdje drugdje. I onda se oni imaju osjećaj zapravo da su zajedno i da se druže, a sami su. Na to upozorava, tako je. To je jedno virtualno zajedništvo i vjerujem da će se na toj razini, dakle, antropološka istraživanja i filozofska, sociološka i neka druga, morati pozabaviti u budućnosti tko smo mi kada smo online, dakle, gdje smo u tom društvu. O tome se već jako puno razgovara. A da ne kažem koliko ćemo se morati potruditi i s ovim istraživanjima koja se tiču našeg odnosa prema jeziku, jer je očito da je komunikacija suvremenim medijima, posebno ova koja je računalno posredovana, takozvana computer mediated communication, da je ona osiromašena za mnogo što nam treba. Pa smo zato onda, kako nam fali neverbalno u toj komunikaciji, smislili emotikone da bismo izražavali svoje osjećaje. Jer ono, kad ja napišem vama dobar dan, stavim usnu dobar dan i kad vam se nasmijem sa emotikonom, onda je to dobar dan. Vi ste onda razumjeli. Ako sam napisao neku nejasnu poruku koja je dvosmislena, onda ju popratim ili se namrštim ili nečim drugim kako bi pokazao koje je zapravo pravo značenje moje riječi ili moje poruke. Dakle, čovjek osjeća tu jednu, kao što ste rekli, insuficijentnost i onda ju nastoji nadomjestiti nečim drugim. Dakle, vrlo smo kreativni. Da nadovežemo jedan problem koji se isto tiče medija. Recimo, prije su, kad ste rekli, djeca dođu kući pa su u svom domu, roditelji misle sigurni su, a prije je tako i bilo. Kad smo bili u svom domu, bili smo zaštićeni. Međutim, sada, putem Facebooka i tih društvenih mreža, djeca su izložena rizicima jer praktički 7 dana u tjednu po 24 sata. I oni više nisu zaštićeni u svom domu jer mogu biti izvrgnuta poruzi, prijetnjama itd. Pa malo o tome. Pa ja bih rekao da i kolegica Osmančević u tome isto tako sjajna. U dvije rečenice, dakle, to je jedno veliko, veliko područje koje se danas jako puno zapravo istražuje, kojega i mi isto tako istražujemo, i kolegica Osmančević i mnogi drugi naši stručnjaci na tom području imaju i svoje istraživanja i svoje razmišljanja o tome.
jer djeci na tom području treba pružiti potporu i slažem se s vama, dijete kod kuće u svojoj sobi, dok roditelj ne vidi što točno radi na pametnom telefonu ili na računalu, ne možemo smatrati sigurnim djetetom danas, jer može biti izloženo različitim rizicima. Evo samo jedan podatak iz naših hrvatskih istraživanja, iz Poliklinike za zaštitu djece grada Zagreba, Hrabrog telefona, UNICEF-a, pa i našeg društva za komunikacijsku i medijsku kulturu, pa i našeg odjela za komunikologiju na Hrvatskim studijima. Zapravo, kad govorimo o tom odnosu prema medijima, onda primjećujemo da su djeca izuzetno otvorena i jedan jako veliki postotak te djece, recimo, čak je spreman otići na susret s nepoznatim čovjekom kojega su upoznali preko interneta, preko neke društvene ove mreže. Profesorica Osmančević, a što mislite o nasilju koja već su poprilično zastupljena u crtanim filmovima, što se tiče djece predškolske dobi, što se tiče djece školske ili tinejdžerske dobi koji gledaju različite filmove koji su gotovo, nema filma gdje nema ubojstava, svirepih ubojstava, scena. Kako to njihov mozak, mladi mozak, doživljava i kako mi, kažemo, to preradi u njima da bi se eventualno bile kakve posljedice iza toga? Pa nasilje u medijima općenito u svim medijskim sadržajima je predmet zaista brojnih znanstvenih istraživanja već više desetljeća, možemo to tako reći. Nekako taj interes znanstvenika uopće ne jenjava do danas, što nam je samo jedan od podataka koliko je zapravo on prisutno i zanimljivo i koliko se zapravo može istraživati. Upravo ste kada ste rekli da su mladi, pogotovo ako govorimo o njima, izloženi nasilju i kroz video igre, kroz serije, kroz crtane filmove, i nasilje može utjecati na njih naravno na različite načine. Imamo kratkoročne i dugoročne učinke od onih početnih, primjerice kada gledamo horror film, naglo se odmah se prepadnemo pa ćemo možda malo lošije spavati tu večer, pogotovo ako smo gledali to u mraku i tako dalje, do nekih dugoročnih posljedica ukoliko smo dugotrajno i trajno izloženi zapravo nasilnim medijskim sadržajima i sadržajima koji nisu primjereni za našu dob, uslijed i ostalih nekih faktora, primjerice socioloških, društvenih, kulturalnih i tako dalje, dugoročno možemo zapravo postati otupljeni na to nasilje. Desenzibiliziraju nas jednostavno takvi sadržaji i počinjemo i sami zapravo projecirati takve stvari u stvarnom životu. Ponekad određen dio skupine koji je stalno izložen takvim sadržajima se možda počinje sve više i više bojati i zapravo svijet počinje doživljavati kao neko opasno mjesto. Ukoliko stalno gleda takve sadržaje, jednostavno i kad hoda ulicom, ako vidi nešto poznato što je već vidio u filmu koji nije realnost, može to zapravo projecirati na svoj vlastiti život. I zato je zapravo jako važno odabrati kvalitetne medijske sadržaje, a čak i kada smo izloženi nekim negativnim ili štetnim sadržajima, zapravo znati to pročitati iz njih i znati jednostavno sebi objasniti kako je to samo horror film, kako je to nešto što se ne događa i kako to ne trebamo projecirati u svoj svakodnevni život. I to je zapravo ta poveznica kako iz nečeg možda prvotno negativnog izvući nešto pozitivno i dobro za sebe, a opet se onda uvijek vraćamo na medijsku pismenost. Mm-hmm. Isto tako, tinejdžeri su skloni pornografiji. To može djelovati na njihovo pa i psihičko i emocionalno ponašanje u budućim vezama. Što mislite o tome? Dakle, tu postoje različite, recimo to tako pedagoške onda ponude kako roditelji mogu doskočiti i toj nevolji ako primijete kod svoga djeteta. Oni kad su sami. Tako je, da. Ali tu postoje, dakle, različite metode. Jedna od tih pedagogija o kojoj se vrlo često raspravlja u tim našim znanstvenim krugovima je takozvana inokulacijska metoda u kojoj se misli da je dijete slab, nezaštićen subjekt i u kojem onda roditelji moraju vršiti strogu kontrolu i djetetu zapravo spriječiti mogućnost pristupa nekakvim sadržajima koje roditelji smatraju neprimjerenima. I to je jedna od metoda koju ćete vi onda moći ćete koristiti, dakle, posebne filterske programe koje možete dobiti besplatno. Da sad ne propagiram baš niti jednu od tvrtki koje vam to nude, ali imate na jako puno mjesta jako dobrih filtera kojima vi možete ili zabraniti, dakle, kod utipkavanja pojedinih riječi u tražilice različite, da jednostavno to računalo ne otvara. Ili možete napraviti taj svoj obiteljski takozvani intranet gdje će neki sadržaj se moći isključivo gledati jer će to vaše računalo omogućavati.
to je jedan od legitimnih načina, ja bih rekao ne baš najbolji način, jer nikad roditelj ne bi smio špionirati svoje dijete. Da, zabrane su kontraproduktivne često. Je, da. Nego mi, ono što mi promičemo nekako je kritički pristup tome. Dakle, da stvorimo svjesnog korisnika medijskih sadržaja. Mi znamo da je ta tema, recimo, dobro, pornografija to je već jedna druga tema, ali muško-ženski odnosi su u tinjeđersko doba, jer odrastamo, jer sazrijevamo, prepoznajemo svoje ja, vidimo drugoga pred sobom, želimo imati nekakvu plemenitu, lijepu, pa i ljubavnu vezu s nekim, ne mislim tu na spolne odnose, nego na one prirodne ljudske odnose. Čovjek želi biti voljen i čovjek želi voljeti. E sad, dakako, da vi imate onda svakakvih medijskih sadržaja i svakakvi ljudi koji će onda nuditi nešto i mojem i vašem djetetu. Međutim, ono što je najvažnije je taj kritički odnos. Stvoriti kritičkog korisnika, kritičnog korisnika medija koji će znati odabrati sadržaj. To ne možete prisilom, to ne možete zabranom. To možete dijalogom i refleksijom. Dakle, razmišljanjem sa svojim djetetom. Dijalog i refleksija, to je jedini, ja bih rekao, jedini ja se slažem, ispravni pedagoški pristup. Jer ja mogu danas i mnogi roditelji, mi možemo zabranjivati djeci da ne popiju nešto u gradu. Mi možemo zabranjivati nekakve sadržaje, mi možemo braniti. Oni će uvijek negdje, ponekad možda i baš zbog toga da pokažu neki otpor prema nama i da se bore za svoje slobode, malo više to. Ali ako razgovaramo sa svojim djecom, ako ih pokušavamo odgojiti tako da i oni budu plemeniti ljudi, da znaju cijeniti svoje tijelo i tijelo druge osobe koje je do njih, onda smo tek postigli nekakav odgojni rezultat. Dakle, da se ne govori ružno u njihovom društvu i u našem društvu o ženama ili o muškarcima ili o ovome ili onome, i da ih upozorimo, jednostavno znamo da postoje takovi sadržaj, meni bi drago bilo da to ne gledaš, da te stranice ne posjećuješ. Mi znamo za društveni pritisak vršnjaka i vršnjaci su vrlo važni u to doba, ali ako razgovaramo sa svojim djetetom, možda ono baš može biti to koje će i u svojem društvu reći, mislim da to nije još uvijek sadržaj za nas, mislim da on obezvrijeđuje međuljudske odnose, da vrijeđa ljudsko dostojanstvo, da krši čak i temeljne ljudska prava. Točno, da. Eto, zapravo, mislim da je to neki problem je opet komunikacija između roditelja i djeteta. Tako, kolika, ja bih rekla kao pedijatar da je ta komunikacija sve siromašnija između roditelja i djece. Vi imate često situaciju da, opet kad kažemo dolazi umoran s posla, roditelj da kaže pusti me, evo ti crtani film, i da ga pusti na miru. Međutim, to sad sa pedijatrijskog gledišta, vi kad jednom kažete šuti, pusti me, to se negdje pohranjuje, pa onda kad dođe u pubertet, tad isto šuti. Nema komunikacije. Roditelji bi tad možda i htjeli, ali negdje se prekinula davno. Ono što bih htjela reći da je u toj komunikaciji zapravo bitno u pubertetu mišljenje vršnjaka. Ono im je najvažnije. Što su rekli vršnjaci, to je to. Međutim, roditelji ipak su i jači i moćniji od vršnjaka. Samo što moraju imati strpljenje, jer dijete ga prvo odbije. Kaže, ti si prošlo stoljeće, jel to je tako u tvoje doba bilo, a sad je ovako. Što je istina, neka bude tako. Ali treba pomalo biti strpljiv i malo po malo izgrađivati stav. Evo, to je, a sad bih vas pitala kako, recimo, istraživanja govore o tome da li ima još i somatskih, osim kakvih posljedica od nasilja u medijima. Da li djeca bolove trbuhu ili glavobolje ili tako dalje. Da li, znamo da na psihu ste rekli, a da li ima još kakvih? Pa dugoročno, uslijed brojnih čimbenika, naravno da može imati. Ne samo nasilni sadržaj, nego i pretjerano, recimo, izloženost videoigrama, pretjerana izloženost senzacionalizmu u medijima, neprimjerenim reklamama, kontroverznim reklamama i tako dalje. Tako da, jako je važna okolina u kojoj je dijete. Mediji sami po sebi, kratkoročno, nakon jednog odgledanog lošeg medijskog sadržaja, ne mogu nam naštetiti. Mislim, tu isto treba biti jako realan, jer mediji nisu baš toliko koliko
koliko god su oni moćni, i četvrta vlast i sedma sila, imamo jako puno tih epiteta, ali nisu oni baš toliko moćni da sad dijete će pogledati jedan loš film i gotovo je cijeli njegov sustav pada u vodu. Naravno da ne. I zato je ključan taj odgoj. Mi ne možemo pobjeći od negativnih strana medija. I nekad možda ni ne trebamo bježati, ali trebamo znati odabrati i kad naiđemo na taj sadržaj, onda reći u redu, to je ono o čemu smo razgovarali, to nećemo gledati, idemo dalje. Dakle, kritički treba procijeniti i negativne sadržaje, jednako kao pozitivne. Ne možemo nekako, da... recite sad o medijskoj pismenosti i o pismenjavanju u Hrvatskoj i u svijetu, pa ćemo malo komparirati, gdje smo tu? Pa, da, to je nama jako na zanimljiva tema. Da. U posljednjih 10 godina, mogla bih reći, situacija u Hrvatskoj se mijenja na bolje. Međutim, to je još uvijek nekako dosta sporo i na nekakvim manjim razinama u odnosu na neke europske ili svjetske zemlje. Ona je kod nas još uvijek na razini i na leđima, pod navodnicima, civilnih udruga ili pojedinačnih inicijativa, pojedinaca i tako dalje. I ona je zaista u institucijama jedna od 4 predmetne sastavnice hrvatskog jezika. Dakle, imamo dio koji se zove medijska kultura i koji djeca slušaju zapravo u osnovnoj školi. Međutim, kada smo analizirali što oni uče kroz taj dio medijske kulture, smo zapravo došli do rezultata da uče najviše o filmu, o povijesti filma, povijesti nastanka filma, snimanju, stripovima i tako dalje. Međutim, tamo ništa nema o društvenim mrežama, koje svako dijete danas u školi ima. Mislim, ne treba ni od toga bježati. O reklamama, o senzacionalizmu, o videoigrama. Dakle, doslovno o tim nekim temama nema niti slova. I zapravo bi se onda barem kroz takve načine, ukoliko već imamo medijsku kulturu u školi, onda bi se barem ti sadržaji trebali ažurirati. I trebali bi se osvježiti zato što to što medijska kultura sadrži danas u školama nije ono čime se djeca primarno bave kada govorim u kontekstu medija. Dakle, oni svakodnevno su na društvenim mrežama, imaju svoje mobilne uređaje, većina ima pametne mobilne uređaje koji imaju pristup internetu, a apsolutno ništa o tome ne uče u školi. I onda se zapravo moramo i na taj dio vratiti. Ja ne volim često, i to često govorim i svojim studentima, stalno govoriti ovo su neka nova vremena, ne znate vi kako je bilo prije ili tako da. Dalje, ne treba ni taj stav zauzimati prema djeci da oni ništa ne znaju, prije smo se ljepše igrali, oni se ne znaju igrati. Treba jednostavno prihvatiti te promjene koje je vrijeme i nove tehnologije koje su donijeli. Mi ne možemo očekivati od djeci da se s mobitelom prvi puta susretnu tek u srednjoj školi, kao što smo mi nekada radili. Mi u odrastu. Ili, da, ili još i starija populacija. Međutim, treba prihvatiti to. Ok, pomakla se ta granica kada će dijete dobiti svoj mobilni uređaj, ali onda ćemo ga naučiti kako će ga koristiti. Pa nećemo kupiti uređaj koji već ima 100 aktiviranih aplikacija sa sobom, nego ćemo zajednički odabrati što bi to dijete trebalo imati na svom uređaju, a što ne. To je naravno samo jedan od primjera, ali evo, kažem, ne možemo uvijek očekivati i sad nekako se vraćati u prošlost. Djeca bi trebala, ne znam, penjati se po drveću, trčati, igrati lovicu i tako dalje, ako su njima video igre zanimljive. Ima sjajnih video igara i onda se nekako na taj način trebamo prilagoditi. Ako ih već igra, zašto mu onda ne pomoć izabrat, nego ga pustiti, kritizirati, reći što ti nije dobro, to je dosadno, ja to ne razumijem. Dijete razumije. Sve je opet, što ste rekli, roditeljski nadzor, jer u tim video igrama, u tim igricama praktički ima jako puno nasilja. Naravno. I pogotovo djeca sa niskim samopoštovanjem, a to su djeca obično iz razvedenih brakova, iz invalidnih obitelji, gdje nema sloge, i te video igre idu tako da mu daju bodove ako nekog ubije na svirepi način. Kažu da je ovaj Breivik, kad je ubio one tamo u Švedskoj, da on je vježbao na preko interneta. Znači, roditelji moraju nadzirati, jel? Pa da, svako se, zapravo, ja bih rekao da se to može dogoditi u svakoj obitelji, pa čak i u onoj koja bi za sebe u javnosti mogla ostaviti dojam nekakve stabilne, savršene obitelji, prekrasnih ljudi. Dakle, čak niti ne u onim obiteljima koje su možda s neke druge društvene strane ugroženije. Zašto? Zato što, dobro ste to rekli, model ponašanja koji nude video igre, a 90% svjetskog tržišta su otprilike prema nekim istraživanjima igrice koje sadrže neko nasilno ponašanje, neki vid nasilnog ponašanja,
nude pogrešne modele zapravo života koji ne funkcioniraju u svakodnevnom životu. Vi ste spomenuli samo dakle da biste otišli na sljedeću razinu, morate ubiti petero ljudi. Ako pogodite točno u oko, ja to uvijek ističem, onda dobijete još 3 novčića kojima možete kupiti jedan novi život. Ili morate skupiti 30 novčića i tako. Djecu treba samo upozoriti na činjenicu dakle, da realni život tako ne funkcionira. Jer u video igrama, pa čak i u onima za koje uobičajeno mislimo da je nasilno, ima i neki stvari koje djeci mogu biti od koristi. Dakle, kad ne bi bilo od koristi, američka neka istraživanja su pokazala dakle, da su kirurzi koji su vježbali na simulatorima kao u video igricama uspješni kod operiranja od onih koji to nisu radili. Znamo da niko ne bi sjeo u zrakoplov da pilot nije na simulatoru odradio toliko i toliko sati edukacije. Jel da? Jednako tako što možda nije baš pozitivno, ali ja ću govoriti kao u obrambene svrhe, vojnike na simulatorima vježbamo da bi nas mogli obraniti. Osim toga, u videoigricama videoigre mogu potaknuti kognitivni razvoj djece i strateško razmišljanje. To isto ne treba zaboraviti. Dakle, ja sam ovdje govorio malo o motorici kod operatera, kod kirurga i drugih, ali imaju i ove druge. Dakle, na spoznanju, na kognitivnoj razini. Dakle, da rješava lakše neke probleme. Videoigrica koja u sebi može imati lijepi plemeniti sadržaj vas može voditi, ona vam stavlja zamke, prepreke. I vi sad morate strateški razmišljati kako ćete doći do nečega i tako. Zato je naš poticaj, ajmo proizvoditi što više ovih pozitivnih video igara da ne bi bilo toliko ovoga nasilja, recimo, ili tog virtualnog nasilja zapravo. Pri čemu bih htio samo još jednu stvar spomenuti kad sam već rekao riječ nasilje. Ne smijemo zaboraviti da se vrlo često svojim raspravama okomljujemo na virtualno nasilje u filmovima i u glazbi i drugim sadržajima, a realno nasilje koje naša djeca gledaju u središnjem dnevniku na bilo kojoj nacionalnoj ili lokalnoj televiziji i druge sadržaje koje gledaju koji su stvarni, ne cenzuriramo gotovo ničima, idu u 7:30, 8 ili u 8:30 u udarnim terminima kad se pretpostavlja da je obitelj kod kuće. Vidite zapravo što je tu potrebno. Kod medijskog odgoja, medijskog opismenjivanja. Jedna sinergija, jedna suradnja između obitelji, medija i obrazovnih ustanova. I nas, kolegica Osmančević je lijepo spomenula, udruga civilnog društva. Sinergija. Niko tu nije zao. Nemaju mediji zle namjere. Nemaju roditelji zle namjere ako ne uspijevaju uvijek u odgoju. Nemaju niti udruge civilnog društva, ne žele nametati svoje pedagoške modele drugima. Nego svi zajedno možemo vjerojatno suradnički razmišljati o svojoj djeci, o svojem životu. Djeca su naš život, djeca su naša budućnost. Naša je zapravo jedna od uzrečica koju stalno govorimo da odgoj komunicira, komunikacija odgaja. Dakle, kako mi komuniciramo, tako i naša djeca komuniciraju. Djeca prate, djeca oponašaju. Vi ste razgovarali sa kolegicom Osmančević, upravo to, djeca oponašaju. Djeca. Da, oni jednostavno prate, posebno kad su manja. Fokusirali smo se najviše na djecu, da, ali možemo malo i na brak, i na supružnike. Da li mediji, roditelji, da li mediji njih na neki način otuđuju? Pa kao što smo rekli na početku, dakle to bi se onda odnosilo i na sve i dobne skupine i na sve ostale zapravo pojedince. Ne bih sad kategorizirala kako na koga utječe, jer uvijek moramo polaziti od samih sebe, pa onda se to i reflektira i na međuljudske odnose i na komunikaciju unutar obitelji s našim prijateljima ili s bilo kojim bliskim ljudima. Samo nekako bismo trebali zaista osvijestiti da mediji, kada ih spomenemo, nisu nužno nešto negativno, ne moramo se nužno od njih braniti, ne moramo ih nekako blokirati. Puno naučimo nego, iz njih. Naravno, nego iskoristiti, uzeti maksimum, jer oni su, kao što sam rekla na početku, zaista sredstvo. Sredstvo učenja, sredstvo zabave, sredstvo informacije. I onda se na taj i širenja, naravno. I kada govorimo o bilo kojem segmentu koji smo danas spomenuli, video igre, društvene mreže, to nisu loše stvari. Dakle, one nisu nastale zbog nekakvog lošeg cilja.
to se dogodilo možda usput zbog ovih ili onih razloga, ali se zaista treba fokusirati na ono što, u čemu nam oni pomažu. Društvene mreže su nešto što je zaista promijenilo način života kako smo možda prije poznavali. Nove tehnologije su se dodatno razvile i možemo reći da zaista svakodnevno rastu i razvijaju se. Mobilni mediji su potpuno nova vrsta medija kojih možda do prije 10 godina ne bismo nikad nabrajali kada bismo rekli imamo 4 osnovne vrste medija i tu stanemo. Sada imamo i njih. Dakle, to su sve stvari koje su pozitivne i naravno da treba ići u korak s njima, a ove negativne znati prepoznati i znati jednostavno kako se prema njima postaviti, znati ih analizirati i tu se vraćamo naravno na kritičko promišljanje koje smo već nekoliko puta spomenuli. Dakle, u tim je zapravo segmentima ključ. Ili što bi rekli Grci, stari Grci, mede nagan, mjera u svemu. Naravno. Još bi malo obradili temu reklama, koje su vrlo značajne u svim medijima i koje imaju utjecaj na posebno mlade ljude, na percepciju ljepote, uspješnosti itd. Pa malo. Evo, mi zapravo o svim tim temama o kojima smo razgovarali, mi smo cijeli niz brošura napravili koje dijelimo po školama. Kolegica Osmančević je isto spomenula, dakle, ciljana publika, i vi ste rekli, nisu samo djeca, nego i roditelji, i nastavnici, stručni suradnici, svi smo. Pa smo isto tako pripremili jednu ovu brošuricu koja govori o tom čarobnom, ali varljivom svijetu reklama. Možemo pokazati? Da, svakako. Svakako. Dakle, to je samo jedna od brošurica koje su posvećene različitim temama i unutra zapravo mi želimo na neki način progovoriti o pozitivnim stranama reklama i o reklamama u, ja bih to tako rekao, jednom lijepom svijetlu. Dakle, reklame na naš život imaju veliki utjecaj i mogu nam pomoći i u gospodarskom smislu, jer nam govore o proizvodima koje mi možemo onda usporediti pa kupiti bolji i jeftiniji. Mogu nam koristiti u političkom smislu, jer ćemo, zahvaljujući nekakvoj promidžbi političkoj, upoznati neku novu stranku, pokret, kojemu ćemo dati glas, povjerenje da nas zastupa kroz sljedeće 4 godine. Mogu nam i u ovom kulturnom i moralnom smislu isto tako pripomoći, jer nam se može, eto, nažalost to ide kasno na večer na televizijama našim, pozivi da odemo na neko predstavljanje knjiga, na neku kazališnu predstavu, da kupimo nekakvu novu knjigu. Dakle, to su sve pozitivne stvari o kojima mi prije svega govorimo djeci, roditeljima i učiteljima. I onda upozorimo i na ovaj rizik drugi. Dakle, ono što je reklamna industrija shvatila je da je preko pritiska djece najlakše doći do džepa roditelja. I roditelji zapravo onda kupuju proizvode različite svoje djeci i mi tu sad želimo upozoriti i roditelje da ne optužuju svoju djecu, jer djeca do kraja ne razumiju metaforički jezik reklama. Dijete kad vidi neki proizvod na televiziji ili negdje drugdje, ono misle, e, takvo je, baš će takvo biti, ne, baš takav će biti proizvod. A reklama koristi malo te metaforike. Ona nije do kraja, ona ne laže svjesno. Ona ne govori. Tako je, ona ne može reći svu istinu o tom proizvodu. Ona uljepšava taj proizvod, a djeca to do kraja ne razumiju. Ali i je odrasli. Znači, reklama nekad malo i prejudicira. Jel? Pa da, ona ide, pazite, reklama ide. Posebno za farmaceutsku industriju, ja ne bi sad u to ulazio jer nisam ja ne bi niti toliko, ja niti ne volim da ima toliko medikamenata ili lijekova u reklamama, jer mi se čini da se previše oslanjamo onda sve na idealno. Ta instant rješenja. U reklami je sve idealno. Tako, a sve zapravo moramo odbolovati kao konkretna osoba. Da. Lijek nam može pomoći, dakako, ako nam je liječnik propisao, ali nasjedati sad na nekakve trikove da ćemo uz pomoć 3 tabletice smršaviti za 2 dana ili će se udebljati za 3 dana, to svi znamo da je to iluzija. Odrasli ljudi to, oni koji zdravorazumski razmišljaju, razumiju, djeca još ne mogu to do kraja. Ona pripisuju neka svojstva reklamiranom proizvodu koja on nema. Na to ih treba upozoriti, mi to činimo. To je prva stvar. Drugo, potičemo djecu da razmišljaju da ne smije reklama na njih utjecati tako da u njima potiče konzumerizam. To je veliki problem kod djece. Dakle, reklama je tako napravljena da bude glasna, jasna, vesela. I u reklamama su svi živi, zdravi, raspjevani, mladi, vitki, lijepi, a nas na ovom Božjem svijetu ima različitih, jel da? No, i Bogu hvala da je tako. A u reklamama kao da samo određena vrsta ljudi ima mjesta na ovom svijetu. Dakle, i upozorimo i na to da reklama prikazuje nerealno ovaj svijet.
Ima nas sa grbavim nosom na ovom svijetu, jel da? I ima nas visokih, niskih, ovakvih i onakvih. Kad u reklami pogledate djevojke, kad pogledate mladiće, tamo nema. Staraca ima samo u reklamama za hranu, jel da? To ste primijetili. Kao on, jer tu se okupila obitelj, pa onda eto, tu je mjesto i djedu i baki u obitelji, pa onda nek bude on tu. Dakle, ali ili reklamiraju nezdrave namirnice, da ne imenujem točno, sada. Da, da, i to je isto. To je još jedan, to je još jedan od problema o kojima ste i sa kolegicom Osmančević već malo govorili. Dakle, mogu mijenjati prehrambene navike. To je što se tiče medija, ali da. Kad gledate časopise, ja sam gledala časopise i kad ih malo analizirate, pogotovo ljetne, ove ženske časopise koje kupuju jako puno djeca kad borave u bolnici, oni, svako ima kraj sebe takav časopis. A u tim časopisima ova zvijezda na jahti provodi divne dane tamo, ovaj tamo. Uglavnom, poruka je nekako niko ništa ne radi, svi samo uživaju. Kako to utječe, jel, na psihu onda djeteta? Da, također može imati utjecaja. To je nešto što bi se zvalo medijski prikaz ljepote koji može utjecati onda, pogotovo ako govorimo o djevojkama, ali naravno sve više i na mladiće. U časopisima su svi idealnih proporcija, iako su proporcionalni, primjerice muška i ženska osoba, imaju te nekakve idealne proporcije tijela, glave, općenito taj fizički izgled je jako naglašen i prenaglašen. I to je nešto što može izazvati da mi sami težimo tom medijskom idealu ljepote, a zapravo ga u stvarnosti nikada ne možemo dostići zato što te osobe u časopisima nisu stvarne. Najčešće zbog različitih programa koji nam pomažu urediti fotografije, prilagoditi ih, izdužiti nečije noge, suziti struk i tako dalje. I onda kada to na toj razini pogledate i kada vidite, aha, ja težim nečemu što zapravo nije stvarno, što je netko tako napravio, izmodelirao u različitim programima, čemu onda zapravo težimo ako ga nikad ne možemo dostići? I to je ono, to je važnost onoga što sam i prije spominjala, kritičkog promišljanja o tim sadržajima i naša zapravo sposobnost analize. Da ja mogu osvijestiti, ti časopisi možda mogu biti zabavni, mogu nam biti za razbrigu, razonodu, slobodno vrijeme, nije važno. Međutim, da se ne poistovjećujemo s njima, da ne težimo nečemu što zapravo... To je točno. I to je jako važno. Jer, evo, recimo, baš u tim časopisima poruka mladima, slikaju osobu, kaže bio je u paklu droge, a sad se toga riješio i sad uživa. Mislim, to nije tako. Ko je bio jednom u tom paklu, taj se tako lako ne riješi. Poruka je, možeš uzeti, ne moraš. Biće ti poslije dobro. I, tako da. Da te negativne strane, evo, jel imate kakva iskustva? Zapravo je, znate, meni je jako drago što sam... u posljednje vrijeme i kad pripremam predavanja za svoje studente i kad s njima raspravljam i razgovaram o medijskoj pedagogiji, o različitim pristupima, mogućnosti medijskog odgoja i opismenjivanja, primjećujemo zapravo da je sve više ljudi iz tog takozvanog jet seta, iz sestrade i drugdje, koji su i sami postali svjesni da se fotografije njihove i slike previše mijenjaju, o čemu je govorila kolegica Osmančević. I čak je jedna poznata manekenka jednom rekla jako lijepo i snimila je o tome jedan kratki video. Rekla je jednu rečenicu koja svakom mladom čovjeku ostaje upečatljiva. Vidjela je naslovnicu nekog modnog časopisa za, recimo to tako, dame u određenoj razini društva. I rekla je, to nisam ja. Ali ja ne bi niti tako htjela izgledat. Photoshopirali ste me. Promijenili ste me. Dakle, i onda je kraj toga stavila negdje svoju pravu fotografiju kako ona izgleda. Ja bih rekao da ti dobri primjeri, zapravo da ih ima sve više i da se na njih sve više upozorava. Dakle, upravo mlade, budite to što jeste. Nemojte se lažno predstavljati. Nemojte si za uzore stavljati one koje vam mediji stavljaju za uzore, a zapravo su ih photoshopirali. I tu postoji, dakle, jedna lijepa, velika, pozitivna mogućnost da se sve više poznatih ljudi, ja sam čuo i za jednu našu poznatu glumicu pred koji dan, čitao sam u medijima, da je ona isto tako rekla, ne, to što ste vi od mene napravili, to nisam ja. Ja sam ova, ja sam ovakva. I to je jako lijepo. Ljudi postaju svjesni toga da mediji mogu ponekad iskriviti stvarnost i da mogu, kao što pišemo i u ovoj našoj brošurici, stereotipno nametnuti ideale ljepote.
A ljepota je u stvari u duši. Tako, ljepota dolazi. Čovjek koji zrači ljepotom je duhovni. Da, to je to. Da li zapravo bilježi se veći broj depresivnih tinejdžerica koje se žele poistovjetiti sa, ja bih to rekla, hektičnim manekenkama i one imaju uzor u toj takozvanoj ljepoti i pošto to ne uspijevaju, onda idu u depresiju. Naravno, jer teže nečemu što zapravo nikada u stvarnom životu ne mogu dostići. I onda se tu zapetljavaju taj krug iz kojeg je zapravo jako teško izaći ako nemamo pravilnu podršku, ako nam ne funkcioniraju neki odnosi koji su nam važni za svakodnevno funkcioniranje, ako nismo dovoljno informirani ili educirani o medijima i o tome što se oni mogu raditi, lako je upasti u zamku, naravno. Uz depresiju spomenula bih i poremećaj u prehrani do kojih može takvo ponašanje i takva zapravo negativna izloženost dovesti. To su pokazala zaista i brojna istraživanja, ne samo na primjeru modela ili prerađenih fotografija, nego i na primjeru sve popularnih reality showova. Sad smo dobili hrvatsku riječ zbilja kazi. Tako da evo, zapravo i na temelju njih se često propagiraju neke vrijednosti koje nisu uvijek pozitivne, nisu uvijek dobre, pogotovo za mlade ljude koji se u toj adolescentskoj dobi još uvijek izgrađuju i zapravo se traže u tom nekom smislu. Tako da nije teško upasti u zamku, ali naravno da uvijek ima izlaza i tu bih zaista istaknula, osim velike važnosti obitelji, nastavnika, profesora i svih zapravo osoba koje djecu okružuju, i vršnjačku podršku. Jer mi koliko god htjeli u obitelji imati dobre odnose sa svojom djecom, adolescencija je nešto što je za njih razdoblje promjena. I to je razdoblje koje sve samo nije mirno i spokojno i sve divno i krasno, nego je zaista prepuno nekakvih turbulencija, možemo ih tako nazvati. Kaže da pubertetlija brod bez kormilara. Da. Evo, prošli smo to, pa mislim da možemo se svi s tim poistovjetiti. I ponekad će tineđer svom prijatelju se puno češće i lakše povjeriti nego odrasloj osobi i roditelju. Koliko god je važna, naravno, uloga i roditelja i obitelji, ali treba graditi i te prijateljske, odnosno vršnjačke odnose. I ukoliko nam se prijatelj povjeri da ima nekakav problem, da njegov vršnjak zna kako reagirati. I onda se povjeriti nekoj odrasloj osobi, osobi od povjerenja, dakle, na bilo kojoj razini. I vršnjačka podrška je nešto što je zaista jako dobro i pozitivno i mi smo imali jako puno tih primjera, posebice sa nasiljem putem novih medija koje se još zove cyberbullying, kada su djeca bila sklonija zapravo svojim prijateljima iz razreda ili škole se povjeriti da su dobili neku uznemirujuću poruku. A možda se boje reći roditeljima jer ih možda čeka kazna. E zato su te zabrane i restrikcije nisu dobro rješenje, nego dijalog o kojem smo također puno razgovarali. Ako se djetetu dogodi nešto loše, nije djetetova krivnja. I to je važno osvijestiti djetetu i u mlađoj dobi, a naravno i kasnije. Nije ono krivo ako je dobilo poruku od neznanca, ali na nama je da sad mu damo korake za dalje. I još na kraju, civilna društva, projekti koji se plasiraju putem toga, djeca i mediji i tako, pa malo još o tome. Pa evo, ja bih rekao da mi u Hrvatskoj zapravo imamo već dugu tradiciju tih projekata koji su na svoje različite pristupe i različitim načinima nastojali pomagati upravo na tom području medijske pismenosti. Ja ću se sjetiti da je to krenulo još i davno prije. Još i profesorica Zgrabljić-Rotar s našeg odjela za komunikologiju je jako puno ulagala u to i pisala i piše još uvijek i članke i knjige o tome i aktivna je vrlo. A mi smo došli na jednu ideju pa smo spojili studente komunikologije sa Hrvatskih studija i studente novinarstva s Fakulteta političkih znanosti. Osnovali smo jednu udrugu, Društvo za komunikacijsku i medijsku kulturu. Ima nas više od 100 u toj udruzi, različitih profila, ali većinom komunikolozi i novinari, pedagozi i tako. I mi zapravo provodimo projekte medijskog odgoja da bismo opismenili naciju. Kako to uobičavamo reći, informatički smo jako pismeni, medijski smo još uvijek nepismeni i potrebna nam je uz informatičku pismenost, uz pristup medijima koje već imamo, potrebna nam je ova medijska pismenost kako bismo medije znali analizirati, evoluirati, kako bismo znali sami medije stvarati. To su dakle nekako 4 stvari u toj našoj medijskoj pismenosti koju mi promičemo i naše društvo ima jednu dobru logiku. Dakle, svi smo mi djeca medija. Zato smo projekt nazvali Djeca medija. Od najmanjih, od vrtićke dobi do djedova i baka. Svi smo djeca medija jer se svi medijima koristimo.
I mediji su pomalo postali i naši odgojitelji i naši informatori u tome. Zato se obraćamo svim skupinama, i djeci, i roditeljima, i nastavnicima u školama, a oni su onda naši multiplikatori tih znanja koje onda prenose. Mi prolazimo cijelom Hrvatskom. Sad već 2 godine za redom nam i Ministarstvo znanosti i obrazovanja podupire naše projekte koje radimo onda po osnovnim školama, održavamo medijske treninge ili interaktivna predavanja. Imamo emisiju svake prve nedjelje u mjesecu na Radio Marija koja se zove Odgoj za ideale, pola sata traje, tamo zovemo samo stručnjake koji se bave djecom i medijima ili djecom, razgovaramo o različitim problemima, otvorenim pitanjima. Imamo izuzetno razvijene, vidite, to je velika prednost naše društvene mreže. Imamo svoju Facebook stranicu, imamo Twitter account, imamo na LinkedInu smo, dakle, prisutni na Instagramu, svugdje smo prisutni, jer to rade većinom mladi ljudi, dragovoljci, volonteri, studenti ili viši studenti koji su se htjeli tom području posvetiti. Oni svoje slobodno vrijeme zapravo ne žrtvuju. To je tako se žrtva, svi smo mi žrtveni. Oni daruju. Oni daruju svoje slobodno vrijeme ovome društvu, jer osjećamo da u sustavu odgoja i obrazovanja i primjećujemo po istraživanjima još uvijek nema dovoljno snage da se uvede neki predmet koji bi bio posvećen tome, tom važnom području, a svi vidimo koliko su nam danas mediji važni. I naš je pristup ne critico ergo sum, da kritiziramo medije pa zato postavimo, nego je naš pristup mediji su naši prijatelji. Hajmo onda vidjeti i ponašati se jedni prema drugima prijateljski. Hvala vam lijepo. Znači, mi smo uronjeni na život u medije, mi smo djeca medija, pa prema tome ti mediji i djeluju i na naš život i na naše zdravlje. Stoga se vama zahvaljujem u eminentnim komunikolozima i na gostovanju u emisiji. Poštovani gledatelji, zahvaljujem na pažnji. Preporučamo i dalje da pratite emisiju Život i zdravlje.